zahvaljujem se Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Rodoč, što su nam ovo večer uljepšali. Naravno, Klapa Sveti Martin iz Rodoča, pozdravimo ih još jednom.
ime organizacijskog odbora Stranke pravde i povjerenja, podružnice Jugozapad. Pozdravimo predsjednika Stranke pravde i povjerenja, gospodina Živka Budimira Krivca, što smo se večeras okupili u ovolikom broju. Pozdravljamo i sve goste koji su našli snage i vremena večeras biti s nama, pored svojih obaveza. Sada molim predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednika stranke Živka Budimira da vam se obrati sa par riječi. Predsjedniče, izvolite. Mira, hvala lijepo. Dobro večer, drage dame i gospodo, stranački prijatelji. I moram odmah na početku reći, iznimno sam sretan i zadovoljan što sam večeras ovdje, što ste došli u ovolikom broju, a posebno mi je drago što večeras ovdje vidim jako puno lica koje kroz svoju dosadašnju političku karijeru i svoje političko djelovanje nisam vidio. Iz toga izvodim zaključak da je među vama jako puno onih koji se po prvi puta odlučuju politički djelovati. I to me zaista čini posebno radosnim i to mi daje još jedan argument koji mi govori da je ovo što smo započeli 13.4. ove godine sa osnivačkom skupštinom Stranke pravde i povjerenja ispravan potez i da će dati rezultate u cijeloj Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem se Papi Sveti Martin koja nas je počastila ovako ugodnim glasovima i lijepim stihovima i učinila nam ovaj period čekanja i okupljanja ugodnijim nego što bi bio da smo šutili i da nije bilo takvog glazbeno-kulturnog programa. No, stihovi ovdje ispadaše kao da smo svi zaljubljeni. Valjda nam je to jedino u Bosni i Hercegovini ostalo biti zaljubljeni, pošto se ništa drugo gotovo ne funkcionira. Pa evo, nije lako izaći u ovo vrijeme u Bosni i Hercegovini pred ljude, pokušati odgovorno govoriti o situaciji u Bosni i Hercegovini, a ujedno i dati određene odgovore. Pretpostavljam da se u većini vas ovdje javlja pitanje zašto nova politička stranka, zašto politička stranka koja nema nikakav nacionalni predznak i zašto u svom ovom vrtlogu koji je prisutan u Bosni i Hercegovini krećemo jedan projekat, novi projekat. Moglo bi se čak reći i stvaramo novi pokret. Jer ja više ovu stranku doživljavam kao pokret nego kao političku stranku. Pokušat ću dati u ovom svom uvodnom obraćanju, a ne biti kao Fidel Castro pretjerano dug, odgovore na ta pitanja. Poznato vam je svima da meni ovo nije prva politička stranka. Nedavno sam napustio Hrvatsku stranku prava Bosne i Hercegovine, a nakon pauze od nekoliko godina koja je uslijedila nakon mog izlaska iz Hrvatske kršćanske demokratske unije 2003. godine, to je znači ovo treća politička stranka u kojoj ja sudjelujem nakon rata i nakon svoje vojničke karijere. Odgovor vjerojatno, pored mene, znaju i oni koji su pokušali politički djelovati u okviru nekih drugih političkih stranaka. Jer ono što sam se ja uvjerio, a vjerujte mi, vrlo je snažno to uvjerenje, jeste da u Bosni i Hercegovini gotovo da nema demokratske političke stranke. Što time želim reći? Želim reći da postoje stranke u Bosni i Hercegovini, to čini mi se 100 i nešto registriranih stranaka, ali stranaka koje ne funkcioniraju na način da postoji unutrašnja demokracija u tim strankama. Posebno kada su u pitanju stranke koje se nalaze na vlasti u Bosni i Hercegovini, to su autokratske stranke, stranke u kojima lideri tih stranaka, tako ih krste, tako ih zovu liderima, a ja ih ne smatram liderima, liderima su oni koji u pozitivnom smjeru vode svoju zajednicu, svoje društvo, svoj narod, međutim oni se ponašaju autokratski i donose odluke bez prethodnog konsultiranja sa širim krugom ljudi, bez prethodne analize stanja, bez prethodnih elemenata koji su potrebni u procesu donošenja odluke. Ja možda i nisam tipičan političar. Ja sam više vojnik nego političar, ali i kroz svoju vojničku karijeru ja sam naučio proces donošenja odluke. A taj proces donošenja odluke podrazumijeva nekoliko faza i nekoliko elemenata koje prethode donošenju te odluke, a cilj odluke uvijek mora biti zajedničko dobro. Mi u postojećim političkim strankama, znači, nemamo niti cilj zajedničko dobro,
Niti imamo ove faze i elemente donošenja odluka koje su potrebni za donošenje odluka, nego imamo činjenicu koja se ogleda u sljedećem. Pojedinačno ili grupno dobro, jedno uže kruga ljudi, i donošenje odluka koje ne uvažavaju niti one elemente koji se ugledaju u stanju, da ga ne opisujem kako ono jeste, a niti zakonskih okvira i zakonskih regulativa. I takvo ponašanje prisutno je u svim političkim strankama koje postoje u BiH. E to je nešto što se ja ne mogu pomiriti, nešto što nisam mogao prihvatiti, i to je jedan od osnovnih razloga zašto nova politička stranka. I zašto poziv prema svih građanima BiH, oprostite, da se uključe u jednu ovakvu političku stranku. U ovu političku stranku koju, evo, ja počinjem polako doživljavati kao pokret. Pozivam vas, a podrazumijeva se već svojim dolaskom ovdje, da je većina vas pristupila stranci Pravde i povjerenja, jer pregledao sam ovih dana, a i danas posebno, koliki je broj pristupnica kada je u pitanju općina Jugozapad, nekadašnja općina Jugozapad u Mostaru, ima ih već 200 i nešto. Znači, poziv prema vama da zajedno oblikujemo politički ambijent u Bosni i Hercegovini. Da mijenjamo postojeće stanje koje nije dobro. Da zaustavimo ovaj negativni trend, jer nama je iz godine u godinu sve gore i gore. I nemojte očekivati niti od mene, niti od ljudi koji će činiti predsjedništvo ove stranke, a koje ćete vi izabrati, jer će Sabor ili Kongres ove stranke biti koncem 10. mjeseca ove godine, bilo je planirano ranije, ali zbog poznatih okolnosti o kojima ću kasnije nekoliko riječi reći, on je morao biti prolongiran. Vodstvo koje ćete zajedno izabrati neće imati čarobni štapić koji će donijeti dobro od jednog Bosni i Hercegovini, koji će promijeniti stvari. Nego ćemo svi morati ozbiljno prioniti poslu, a to je djelovati u sredinama u kojima živimo, prije svega otvarati ljudima oči. Jer previše u Bosni i Hercegovini ljudi koji zatvaraju oči pred činjenicama, pred stvarnošću. Posebno mladih ljudi koji ne žele sudjelovati u demokratskom procesu izbora, a to je zatvaranje očiju pred činjenicama, zatvaranje očiju pred stvarnosti. Mladih ljudi koji su kroz povijest čovječanstva uvijek bili nositelji promjena u društvu, koji se nikada nisu mirili sa negativnostima u društvu i koji su ih željeli mijenjati. A čini mi se da je ova generacija mladih ljudi jednostavno imuna na to. Ja bih volio da mi se samo čini i vjerujem da mi se samo čini. Da je ipak potrebno nešto da ih potakne kako bi oni počeli djelovati. Evo, uzimam si za pravo reći, ovo može biti jedan od poticaja. Stranka Pravde i povjerenja neka bude poticaj mladim ljudima da se aktiviraju, aktivno uključe u društvenu zajednicu u Bosni i Hercegovini i da počnu djelovati. I zato mi je drago da vas vidimo u ovako velikom broju, vas mladim ovdje večeras. Drugo pitanje koje si postavljate vjerojatno jeste vezano za ovo što sam rekao da ću obrazložiti. Otkud meni moralno pravo kao nekome koje je prije nekoliko mjeseci bio u pritvoru, koje je osumnjičen za organizirani kriminal, kome se pripisuju nekakva djela koja su, da su istinita, bila vrlo teška i gdje bi zaista čovjek takvih moralnih osobina trebao pognuti glavu i povući se iz javnog života. Sama činjenica da se nalazi večeras ovdje pred vama, pa možda će neki i primijetiti, uzdignute glave, bez imalo stida i srama, govori da to nema puno veze sa stvarnošću, nema veze sa istinom. Dobro ja znam tko su organizirane kriminalne skupine u BiH. Danas u razgovoru sa jednim svojim prijateljem koji je i večeras ovdje među vama, on je ponovio rečenicu koju je izrekao jedan čovjek i zaista mu treba čestitati na hrabrosti u medijima ovdje u BiH, ali ja sam ga puno puta izgovorio, ne znam da li sam ikada u javnosti. U gotovo svim državama u svijetu postoji organizirani kriminalne skupine ili mafija, kako je neki zove. Ali u Bosni i Hercegovini mafija ima država. I sve se rukovodi iz najviših političkih krugova u Bosni i Hercegovini.
I zato ja večeras ovdje stojim pred vama, uzdignute glave, jer nisam član nikakve organizirane kriminalne skupine, nikada bio, niti ću ikada biti. Rekao sam u jednom svom javnom nastupu, član sam organizirane skupine. Da, jesam. Organizirane skupine koja voli ovu zemlju u kojoj živi i koja nikome neće dozvoliti da na takav način kako su planirali ovu zemlju razbiju. Zašto to neće dozvoliti? Ja sam rođen u Bosni i Hercegovini i Voluđu. Ovdje su živjeli moji preci, evo sada živim jedan period svog života, nisam živio i nitko me iz nje neće odjeti. Drugi razlog, zato što znam da se ova zemlja može raspasti ponovo samo u krvi. A tko želi rat, ja mu šaljem poruku da Bog da mu ukući. Ja sam jedan prošao i više ga ne želim prolaziti ja, a ne želim da ga prolaze ni moja djeca. Ja već imam sina koji bi mogao nositi pušku i boriti se u nekakvom ratu i ginuti za nečije ideale. Evo ovi koji su sa mnom bili u ratu, a sjede danas ovdje, vrlo dobro znaju za što su krenuli, a što danas imaju. I treći razlog, ja osim Bosne i Hercegovine volim i Hrvatsku. Tamo je rođeno dvoje od moje troje djece. Jedan dio svog života proveo sam tamo, u Hrvatskoj. Jedan dio moje obitelji živi u Hrvatskoj. I uvjeren sam u to da bi raspad Bosne i Hercegovine ugrozio i tu državu koju volim. I to otvoreno govori, bez imalo pardona, i u javnosti, i u razgovoru sa drugim političkim subjektima koje smatram korektnima. Koliko to? E to su razlozi zašto sam se odlučio, bez obzira što to izgleda kao borba Davida i Golijata, suprotstaviti se političkim moćnicima u ovoj zemlji. Političkim moćnicima koji odlučuju o sudbini ne samo vas koji sjedite ovdje, nego svih ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini. I ako pognete glavu ili savijete kralježnicu ili kičmu, onda vas kako tako prihvate. E ja svoju nisam povijao i neću povijati ni u buduće. Ako ju mogu slomiti, neka slome. Ali povijena nikada neće. Vama večeras ovdje prepoznajem tu odlučnost kakvu i ja imam. Jer svjestan sam ja toga da u ovim vremenima nije baš bezazlen potez ili bezazlena odluka doći večeras ovdje i učlaniti se javnosti i pokazati da ste član jedne političke stranke koja je u nastaju. Ali što nam to mogu oduzeti? Što nam mogu oduzeti, to vas pitam. 40% radno sposobnih građana Bosne i Hercegovine nezaposleni. I samo je pitanje kada će taj postotak početi i rast, ako nastave raditi ovo što su započeli. Netrpeljivost ili možda čak i mržnja koju pokušavaju širiti među ljudima mene uvjerava u to da u Bosni i Hercegovini nije na sceni borba između bošnjačke, hrvatske i srpske politike, nego borba između dobra i zla. Zato nema nacionalnog predznaka u ovoj stranci. Jer nema naroda koji je zao, nema naroda koji je loš, ali u svakom narodu ima i dobrih i loših. Iz tog razloga ja sam odlučio, zajedno sa ljudima koji su sa mnom razmatrali tu političku scenu i odlučili se na jedan ovakav pothvat, da ova stranka nema nacionalni predznak. A jednako tako, odlučili smo se stati na stranu dobra. I zato hvala i vama što ste vi donijeli istu odluku. Neću vas zamarati sa dnevnim političkim stvarima, jer kada bih otvorio tu Pandorinu kutiju, onda bismo trebali puno više vremena za obrazlaganje. Uvjeren sam u to da će na kraju pobijediti dobro.
Uvjeren sam u to da ćemo svi zajedno smoći snage i savladati ovo zlo koje je u Bosni i Hercegovini prisutno već 17 godina. I više, ali nećemo se baviti onim ratnim vihorom, nego 17 godina od rata pa na ovamo, koje nas spriječava da kao razumni ljudi nađemo modalitet života u Bosni i Hercegovini, funkcioniranja institucija države Bosne i Hercegovine, pa do općinskih razina, i da stvorimo ambijent, da stvorimo okolnosti u kojima naša djeca neće razmišljati o odlasku iz Bosne i Hercegovine, tražeći rješenje svojih egzistencijalnih pitanja. U toj vjeri pozdravljam vas još jednom sve, posebno organizacijski odbor ovoga skupa, i želim vam da večeras izaberete najbolje među vama koji će nastaviti voditi stranku Pravde i pomirenja u podružnici Mostar i koja će se širiti i na ostale bivše općine dok ne formiramo gradsku podružnicu grada Mostara, a onda zajedno sa ostalima u Bosni i Hercegovini u predstojećem saboru izabrati potpuno novo vodstvo koje će stranku Pravde i pomirenja pripremiti za presudnu bitku koja će se voditi na izborima 2014. godine, kako bismo stvorili sebi mehanizme da možemo mijenjati stvari u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem se svima koji su večeras našli vremena da dođu ovdje, da saslušaju i da vide ovu našu novu snagu koja se priprema za naredne izbore. Ne bih vas dugo zamarao i nekim stvarima, ja bih vam prešao da počnemo raditi i dalje, jer mi smo znači, na sjednici radnog predsjedništva koje je održano u utorak večer u 17 sati, dogovorili jednoglasno da predsjednik ove podružnice bude Goran Pekić. I ja iznosim stajalište znači, ovog radnog predsjednika, ovog radnog tijela, da Goran Pekić je naš prijedlog za predsjednika podružnice Jugozapad. Dakle, mi smo dogovorili ovako i sad dajemo na glasanje. Najprije da usvojimo dnevni red. Svi imate dnevni red. Za verifikacijsko povjerenstvo predloženi su ljudi. Za predsjednika Tomislav Pupić. Je li ima neko nešto protiv? Ne. Lucija Vojvodić i Karolina Kuliš. To je verifikacijsko povjerenstvo. Ovjerovatelji podružnica, ovjerovatelji potpisa podružnice Jugozapad, Vinko Drinovac i Pero Livaja. Zapisničar podružnice Jugozapad, Ana Ivanković. Je li ovaj dnevni red usvojen? Ja molim gospodina predsjednika i verifikacijsko povjerenstvo da damo na glasanje dnevni red i predložene ljude. Dame i gospodo, dobro večer. Ja ću bez improvizacije staviti svoj načal. Verifikacijsko povjerenstvo je konstatiralo ovako, od 175 pozvanih, uvažavajući godišnji odmor i da je kraj mjeseca, večeras nazoči 159 izaslanika, to jest onih članova koji su pristupili stranci Pravde i povjerenja. I mi smo konstatirali da sve odluke koje budemo večeras donijeli su zakonite i sve odluke koje večeras budemo su obvezujuće za članove koji su tu. Hvala vam lijepo. Dakle, Vinko Drinovac, Pero Livaja. Ko je za? Ko je protiv? Suzdržani? Verifikacijsko povjerenstvo je utvrdilo da su ovjerovatelji potpisa Vinko Drinovac i Pero Livaja. Za zapisničar podružnice Jugozapad. Ana Ivanković, ko je za? Ko je protiv? Suzdržani? Ne. Jednoglasno je prihvaćeno.
za predsjednika i do predsjednika, što trebaju imena. Za predsjednika i do predsjednika Podružnice Jugozapad su predloženi sljedeći kandidati. Za predsjednika, ja sam rekao malo prije, Goran Petrović. Ima li neko drugi? Ja sam rekao, znači mi imamo jedno radno predsjedništvo, ima jednog kandidata za predsjednika podružnice Jugozapad, to je Goran Pekić. To je prijedlog naše radne skupine. Ima neko drugi ili ima nešto reći? Ne treba se uzručavati, ako ima neko ko smatra da bi mogao biti sam sebe kandidirati, ovo je prilika. Prvi puta se sastajemo, ja se pričam, izaći ću ipak. Eta. Ja se pričam, da ovdje su uključiti u radni dio samog ovog skupa. Ne zamjerajte ovo, kao što sam i rekao, puno ovdje onih koji su prvi puta u prilici politički djelovati i zato to možda izgleda ovako pomalo nespretno, radno predsjedništvo koje je zasjedalo i izašlo je sa jednim kandidatom. Međutim, većina nas se večeras prvi puta vidi ovdje. Ne poznajemo se dovoljno. Ako netko smatra da bi svojim radom mogao doprinijeti na bilo koje od pozicija koje se sada biraju, ova tijela koja su izabrana, verifikacijsko tijelo, ovjerivači zapisnika, to je jednokratno za danas, za večeras ovdje i nakon toga to više ne funkcionira. Ovo što sada biramo, to je predsjedništvo podružnice Jugozapada. Bira se predsjednik, dopredsjednici i članovi predsjedništva. Ovo je prijedlog i mišljenje radnog predsjedništva koje vi možete i ne morate uvažiti. I zato ako netko može predložiti sebe ili bilo koga drugoga na bilo koju pozicija, slobodno to uradite, pozvani ste da to uradite, pa ćemo onda glasovanjem odlučiti tko će biti na toj poziciji. Hvala vam. Nadalje, izvolite gospodine. Ja bih, pa, pošto je to sve tako, ja predložio, ne znam ko je član, ko nije. Ja bih Ninu Vidovića ovdje za... Jes, i ja. Jer to je isto naš prijatelj i suparac, koji je s nama zajedno krvario, ovo sve je dobro, ali nas nije dobro to. Hvala vam lijepa. Više da više interesa bilo za ovu stranku nego tu. A ne za ovu trojku svodnju šta je gdje. Je li tu? Jes tu. Neko ustane da ga vide svi noći. Nino. Sam ja tebe dao ovo dvojicu, nek idi živo dvojica pa da ih vidimo i nek nešto kažemo. Nino, hoćeš biti ljubav za dvojicu ovako. Neko dvojica idu. Ajde, radim. Ja bi zamolila Ninu Vidovića, obzirom da većina nas koji smo bili u radu poznajemo Ninu Vidovića, evo za one koji ga baš ne znaju. Ajde Ninu, molim te prijatelju predstavljamo. Pozdravljam sve nazočne i odmah da kažem da ja nisam osoban biti šef tog tima. Jesam, želim da prinijem ovoj stranci, želim biti u nekom radnom tijelu, ali apsolutno ne mogu uvoditi taj tim. Ja nisam taj čovjek. Hvala vam na prijedlogu. Nino, jel može? Jesi izneš? Izjasnjam vaš se sad. Hvala lijepa. Dakle, Nino Vidović do predsjednika. Dakle, već smo na kandidatima za do predsjednika. Ajde, imalo li još kandidata za predsjednika? Jel ima neku prijedlog? Nema niko, gore ne usamestiš. Ako nema više prijedloga, ja bih prešao na glasovanje. Ko je za da Goran Pekić bude predsjednik podružnice Jugozapad?
strani protiv. Konstatiramo da je Goran Pekić jednoglasno izabran za predsjednika podružnice Igo Zavod. Drugi to predsjednik da bude Goran Milčević. Gordan Milčević. Ima li još prijedloga? Ima li još prijedloga? Ja bi zamolio Gorbojica. Dakle, Gordan Milčević da se predstavi. Ja ću vas pozdraviti sa kvalitim si Marija, ako imam li drugi dobra večer i kako ko mi odgovara na večer. Ja sam ovu stranku doživio kao stranku koja će se bojiti boriti za potrebe ovoga naroda. Znači, nema podjela koje su nas dovele do ovoga što imamo danas. Ja na tom tragu želim učiniti sa svoje strane ono što ja mogu. A što se može učiniti u zajedništvu sa drugima? Moja slika onoga što ja želim pokazati je ova šaka. Vidite ovih pet prstiju. Svaki ovaj prst ima svoju ulogu. Kad bi svi prsti bili palci ili bilo koji drugi, tu nema zajedništva. Vodstvo i upravljanje sa svakim prstom u zajedništvu bilo što se može napraviti. Znači, ne smijemo biti malodušni i bojati se velikih stranki, velikih imena u tim strankama, moćnih bankara, novaca itd. Znači, ono što je u srcu čovjeka, ljubav prema Bogu i narodu, nema granice. Ja želim da bude stranka takva i da ja svojim primjerom služim u toj stranki onoliko koliko ja. Toliko da. Što ste mene izabrali kao jednog predložili ispravak netočnog navoda Mišu za tajnika. Ja se nadam, ako me naravno odaberete, da ću uspjeti opravdati vaše povjerenje. Hvala vam lijepo. Dado Vidović, Miroslav Asić, Karolina Kuliš, Miroslav Primorac, Pero Marić, Miran Andrić i Željko Peha. Gospode, ima neko nešto za dodat? Ima li neki još jedan prijedlog? Neka otvara. Dakle, dajemo ove prijedloge na glasanje. Ko je za? Svi
tim i da predloženi kandidati mogu glasati. Ko je protiv? Suzdržani? Dakle, izvršni odbor podružnice Jugozapad smo izabrali. Hvala vam lijepa i zauzmite svoja mjesta. Evo ga. Dakle, predlažemo na glasanje. Ko je za Tomo Kupić da bude predsjednik nadzornog odbora stranke? Ima li neko protiv? Suzdržani? Opet smo jednoglasni. Dakle, predsjednik nadzornog odbora podružnice Jugozapad je Tomo Kupić. Tomo, hoćete se obratiti nazočnjima? Hvala, hvala vam, hvala lijepa, Viktorija Ančić i Željko, Petar, niste član, hvala vam lijepa. Evo, ja sam Tomislav Kupić, a za zaboravio sam tu. Ime znam ću, ali mogu ja, znam ću, da se razli. Na daljinu mi pomidio se. Želim samo par reći da vjerojatno većina od vas zna, ali ko me ne zna, ja sam pola Bosanaca, pola Hercegovac. Majka mi je rođena u Ovčarni, kod Kojevica, a čača mi je rođeni, a ja sam rođen u Zenici. Diplomiran sam socijalni radnik, radio sam 10 godina u Centru za socijalni rad, radom u Stara. Sad sam trenutno još ovaj tjedan savjetnik u Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike. Ja ti ja toliko. Vama hvala. Nadam se na dakovima da ste nam oprostili. Ali ako niste, prošli se. Evo, ja bih iskoristila priliku da mladog gospodina Gorana Pekića, predsjednika podružnice Jugozapad, pozovem da vam kažem par riječi. Gorane, izvolite. Dame i gospodo, pozdravljam vas kao prvi predsjednik najveće podružnice Jugozapad Mostar. Koliko je Stranka pravde i povjerenja do sada napravila, pokazuje brojno članstvo, a i večerašnji gosti. Znam da sam mlad, ne znam previše. O politici, ali znam da će mi sve moje kolege pomoći. Da sazrijem i zrastvom političara koji će ovu zemlju Bosnu i Hercegovinu, koji će ovu zemlju, prostite, Bosnu i Hercegovinu, zajedno sa drugim istomišljenicima, voditi u Europu. Umorni ste, pa vam neću dužiti previše. Želim vam samo da hvaliti na povjerenju koje ste mi ukazali. Trudim se svim svojim srcem i bićem opravdati to povjerenje. Hvala vam i ugodan ostatak večera. Dakle, sve isprike su bile, a sada, predsjedniče, ja vas lijepo molim da se još jednom obratite izabranim članovima podružnice Jugozapad, a sve kritike molim vas ostaviti za 4 zida, to ćemo riješiti. Hvala lijepo, evo ja nadam se da mogu u ime svih vas čestitati Goranu i svim ostalima koji su izabrani do predsjednicima Nini i Gordanu i svim članovima izvršnog odbora podružnice. I sama atmosfera danas ovdje za mene je nešto novo. Bio sam na dosta političkih skupova, nigdje se nije osjetila ovakva ležernost, to zaista moram reći. I vjerojatno je i to zaslugom ovog radnog predsjedništva koje nije bolovalo formalizmima i zahvaljujem se što ste dali priliku da na ovakav način pokušamo ono što sam i u svom uvodnom izlaganju rekao provesti u djelo. Da zaista biramo ljudi, ne da namećemo. Ja neću nametati niti na jednoj razini bilo kakva vodstva, ne namećem ni sebe kao predsjednika stranke.
O tome će, rekao sam, odlučiti sabor stranke, odlučit ćete vi, odnosno vaši izaslanici koje budete izabrali i poslali da na saboru odlučuju novo vodstvo stranke. Ono na čemu ću inzistirati dok god budem politički djelovao, a ovo će biti zadnja politička stranka kroz koju djelujem, a to će biti da se ovakva atmosfera, ovako ozračje i ovakav način odlučivanja održi u stranci Pravde i pomirenja. Bez istinske demokracije, bez istinskog izraza volje, svih vas koji ćete djelovati u ovoj stranci, to onda više nije demokratska stranka. I zato još jednom čestitam novo izabranima, želim vam puno uspjeha u radu, ali vjerujte mi, treba će vam puno iznoja i truda da bi to tog uspjeha došlo i nećemo, a mi stariji koji smo na višim razinama, dozvoliti da ne radimo. A vas sve ostale, molim, nemojte da se vaše sudjelovanje u radu ove stranke završi večeras. Do nekakvog novog zbora podružnice ili većega skupa. Budite oni koji ćete kontinuirano, iz dana u dan, ove koje ste večeras izabrali, prisiljavati da rade. Tjerati ih da čine ono što vi, a i cijelokupni narod u Bosni i Hercegovini čini. Hvala vam. I pozivam vas na malo učinu. Kako on to nalaži i kako jeste običaj, da i ja to kažem par riječi. A citirat ću jednog filozofa. Mi i ne znamo koliko snage i kakvu mogućnost krije u sebi svako stvorenje. I ne slutimo što znamo, budemo i prođemo. A ne saznamo što smo sve mogli biti i uraditi. To se otkriva samo u izuzetnim situacijama, kakva je ova večeras. Poštovani gosti, dragi članovi simpatizeri, sa ovim riječima bih zatvorila ovu izbornu skupštinu. Vas sve zajedno pozivam, ugodno druženje i domjenak i hvala vam lijepo, ugodna večer i još jednom hvala lijepo od srca ispred svih članova stranke Pravde i povjerenja.